Dok je Isus putovao u Jeruzalem, prolazio je između Samarije i Galileje. Kad je ulazio u neko selo, eto mu u susret 10 gubavaca. Zaustave se podaleko i zavape: Isuse, učitelju, smiluj nam se. Kad ih Isus ugleda, reče im: idite, pokažite se svećenicima. I dok su išli, očistiše se. Jedan od njih, vidjevši da je ozdravio, vrati se slaveći Boga u sav glas. Baci se ničice k Isusovim nogama zahvaljujući mu. A to bijaše neki Samarijanac. Na to Isus primijeti: zar se ne očistiše 10? A gdje su ona 9? Ne nađe li se ni jedan koji bi se vratio i podao slavu Bogu osim ovoga tuđinca? A njemu reče: ustani, idi, tvoja te vjera spasila. Dragi brate, draga sestro, čuli smo sad u Evanđelju, Isusu dolazi u susret 10 gubavaca i oni ga mole za pomoć. Vidimo, Isus, kad ih je ugledao, nije došao do njih, nije se raspitivao i ispitivao što i kako da ih upozna njihovu situaciju, nego čim ih je ugledao, on im odmah pomaže. Odmah ih šalje da se pokažu svećenicima koji su ih mogli ponovo pripustiti u svoju zajednicu. I tu vidimo Božju veličinu. Bog ima razumijevanja za čovjeka, Bog koji razumije ljudsku patnju, Bog koji ne odugovlači, ne čeka, nego pomaže u pravi trenutak. Možemo vidjeti, Isus ih je primijetio tek onda kad su ga oni zamolili za pomoć. Stajali su podalje jer su kao gubavci bili potpuno izolirani od ostatka zajednice i mole Isusa za pomoć i on im pomaže. Sve što su trebali napraviti da se izliječe je povjerovati mu i učiniti što im je rekao: idite i pokažite se svećenicima. Često smo i mi, braćo i sestre, poput ovih gubavaca, kada nam ništa drugo ne preostaje, obraćamo se Bogu za pomoć. Često nam Bog u životu predstavlja zadnju slamku spasa. Nažalost, mnogo propatimo dok se odlučimo povjerovati Bogu, jer tek onda shvatimo da nam samo On može pomoći. Zanimljivo je primijetiti, kada su se izliječili, vratio se jedan i on je bio Samarijanac. Tek tada smo saznali da nisu svi gubavci bili Židovi. Inače, Židovi i Samarijanci koji se nisu podnosili, nisu mogli živjeti zajedno. Vidimo, kada su ogubavili, više nema Židov, Samarijanac, svi žive zajedno, oni su svi gubavci. Često, braće i sestre, tek kada doživimo veliku patnju, suočimo se s velikim problemima u životu, shvatimo koliko su naši stavovi, neka naša uvjerenja zapravo mala i sporedna. I tek tada zapravo možemo gledati na ovaj svijet očima vjere, gledati na ovaj svijet kako ga gleda dragi Bog, koji nije pravio razliku između Židova i Samarijanaca, među gubavcima, nego je pomagao svima. Na to smo i mi pozvani.